S nama je gospodin Stanko Mršić, trener nogometnog kluba Osijek. Gospodin Mršić, vratili ste se upravo evo, jučer iz Turske sa priprema. Kako ste zadovoljni odrađenim poslom? Evo sad vas čeka i ta generalka, odnosno tjedan dana još pred početak prvenstva. Pa je, evo, upravo noća smo došli sa priprema. Odigrali smo 7 utakmica, 2 tjedna. Dosta, rekao bih, bez obzira na količinu i veličinu i veliki skup igrača. Atmosfera je bila izuzetno dobra, bila je dosta radna. Utakmice su bile praktički skoro prvenstvene, doduše zadnju utakmicu malo smo pokvarili, ali to su klubovi koji su dobro situirani, imaju dobar igrački kadar i sve čestitke mojim igračima na prikazanoj igri, radu i svemu ostalom ponašanju prije svega. I išlo se tamo većinom upravo da se napravi nekakav posao, transfer nije se dogodio, ali evo sad po povratku Jugović i Vargić u Rijeci, koliko vam to remeti planove? Pa ja moram priznati da sam čisto iznenađen kakvi su uvjeti tamo i priprema koje ekipe se dolaze, tako da sam tim dijelom zadovoljan. Naravno što se tiče ovog drugog dijela, ja kao trener volio bi da ne ide nigdje niko, da praktički klub bude, da ostane u klubu tu jer situacija nije baš bajna, međutim igrači traže svoje, klub traže tvoje. Kako inače komentirate odlazak igrača, to ajmo reći za tako manje novce, evo sada i osječki junior Perić odlazi u Dinamo, pa iz Hajduka slučaj Dinama, Kovačić, Radošević? Pa očito da klubovi nemaju sređene financije, sigurno da se moraju služiti s tim, ali evo i puno veći klubovi nego što smo mi služe se takvim stvarima. Dinamo prodaje Kovačića, naravno on je reprezentativac i Dinamo može jako veliku lovu uzeti na njemu, dok ostali klubovi sigurno nemaju šanse u takvim jednim uvjetima gdje njihovi igrači zapravo nisu reprezentativci, sami time i cijene su im dosta niske. Borba za ostanak naravno neće biti ni malo laka, ali dobro, evo Dinamo koji je favorit već u nedjelju sljedeću, navijači će sigurno vidjeti vašu borbu. Ja očekujem jednu mušku pravu otvorenu utakmicu, naravno Dinamo je favorit bez obzira što se igra ovdje, ali mogu obećati sigurno da ćemo biti, što se tiče same igre, kvalitete, igre, borbenosti na vrhunci. S obzirom i da Osijek ima dosta mladih igrača, pitanje za novog izbornika mlade reprezentacije, odnosno braća Kovač, kako na to komentirate, i evo neki su već iz Osijeka isto pozvani. Pa ja kao trener koji je radio, rekao bi, malim klubovima ili manjim od Dinama i Hajduka, sigurno da nije zgodno, jer oni su uvijek tu, imaju svoje trenere, svoje skaute, imaju sve, koje ja bih samo apelirao da se posveti malo više pažnje i za ostale klubove kako bi oni mogli funkcionirati, odnosno egzistirati. Vaš komentar na rad vlade HNS-a, odnosno koliko se zapravo brine o hrvatskom nogometu i kako je to stanje? Pa dobro, vi znate da sam ja malo ljut na to, prema tome to je moja osobna stvar. Rezultat govori sve, dobro se radi za sada, imamo dobre rezultate, sigurno da bi mi svi željeli da evo, Hrvatska ode na svjetsko prvenstvo, naravno da time i treneri i igrači svi imamo jedan veliki plus, prema tome ja sam uz njih sve dok ide dobro. Sigurno mislite na nepravdu koja je vama nanesena prošle jeseni kad niste postali izbornik selekcije HNL-a, evo kako sad komentirate vaš status trenera u Hrvatskoj ligi? Pa ja se borim već najmanje 15 godina da treneri imaju svoj sindikat, kao što će ga imati igrači, kao što ga imaju i suci i svi ostali, prema tome naš tretman još uvijek nije onakav kakav zaslužujemo i moramo se izboriti za svoju poziciju.